Drage učenice i učenici, ideja godine je srednjoškolsko poslovno natjecanje na kojem su Rimac automobili i Grape i ove godine prijatelji i partneri projekta. Pozivamo vas da se pridružite. Što je ideja? Ideja je osnovna zamisao nečemu i u poslovnom svijetu sama po sebi ne vrijedi puno. U ovome natjecanju imate ćete prilike od svoje ideje napraviti poslovnu ideju, objasniti zašto je inovativna, razmotriti je kroz neke tehnološke aspekte i pretvoriti je u proizvod. Siguran sam da će biti puno odličnih radova, a sve finaliste očekujemo u posjetu Rimac automobilima.